Poštovani gledatelji portala Dnevno Ba, s nama u društvu danas jedna, slobodno mogu kazati, šarmantna gospođa koja je tijekom aktualne predizborne kampanje za opće izbore 2014. godine u Bosni i Hercegovini ostavila odličan dojam kroz kampanje svoje stranke HDZ-a 1990. Dakle, doktorica Dijana Zelenika, nositeljica liste HDZ-a 1990 za državni parlament iz HNŽ-a i ZHŽ-a. Sve sam dobro rekao, jesu? Besprijekorno. Evo, za sam početak, kad već spominjemo kampanju, kako ste zadovoljni? Kampanja se primakla samom kraju, puno toga se odradilo, koliko ste zadovoljni? Ja mogu reći da smo mi cijelo vrijeme vodili jednu korektnu, pozitivnu i vrlo kvalitetnu kampanju. Zadovoljna sam iz razloga što mislim da smo većinu i gradova i mjesta koje smo planirali obići i obišli. Što se tiče medijske pozornosti, znamo da su neki mediji, pa rekla bih i stranački i režimski profilirani, ali očekivali smo to i nismo iznenađeni, samo pri tome moram vas jako pohvaliti, ne iz razloga što ste vi to uradili malo prije mene, nego što ste vrlo objektivno pratili kampanju, kako moju, tako i kampanju HDZ-a 1990. Jasno da pri ovakvim aktivnostima da je potreban i novac, koga naravno nema. Međutim, ja ću reći da prema istraživanjima Transparency International u ovoj državi svaka šesta obitelj je ispod granica siromaštva, a 50% obitelji je u stvari na samom rubu siromaštva. Tako da svaki glamur mislim da bi bio bespredmetan u ovakvoj jednoj situaciji. Dobro, kakva su inače druga zapažanja tijekom te kampanje? Puno se toga prošlo. Gledajte ovako, ja kao nositeljica državne liste uvijek ću se osvrnuti prvo na situaciju u društvu i državi u cjelini. Mislim da politička situacija nikada nije bila lošija, da su toga svjesni i da bi to potvrdili čak i oni koji su državu i društvo i doveli u ovakvu situaciju. Čak, ako mi dozvolite, volim reći da kada bi moglo biti ono, kako Rojs kaže, tko je jamio, jamio, da bi i oni koji su doveli državu u ovu situaciju i društvo, da bi vjerojatno se odrekli i vlasti i politike. Međutim, u uvjetima u kojima mi živimo, alternativa zatvoru je u stvari biti na vlasti i zato se i bore oni da ostanu na vlasti. Ja i HDZ 1990. Znači ja kao nositeljica državne liste za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, zalažemo se za ustavne promjene, jer znamo da Dejtonski ustav jedino dobro što je donio, to je činjenica da je rat zaustavljen. Sve dalje je dovelo do slabljenja funkcioniranja države i jasno da se takav ustav mora mijenjati, tako da Hrvat se jednako osjeća na svakom centimetru ove nam države, a ne samo Hrvat, nego se zalažemo za jednakopravnost i suverenost sva tri konstitutivna naroda, ne samo konstitutivna naroda, nego i manjine, pa i oni koji se ne izjašnjavaju, znači za građane koji žive na prostorima Bosne i Hercegovine, koja nam je jedina i zajednička država. Osim ustavnih promjena i zakonskih okvira u skladu sa evropskim, mi se zalažemo za euroatlantske integracije. Jasno da bez Europe nema budućnosti na ovim prostorima, mi smo u konačnici i zemljopisno i mentalno već jedan dio Europe, tako da smatramo da upravo pristupanje i NATO u Evropskoj uniji bi značilo dovođenje, odnosno prvenstveno sigurnost, samim tim dovođenje investicija i investitora na ovo područje, a samim tim veća zaposlenost i zaustavljanje egzodusa mladih ljudi i razdvajanje obitelji. U tu svrhu mi smo, odnosno 10 vodećih stručnjaka iz oblasti ekonomije, su izradili vrlo, vrlo kvalitetan i socijalno afirmativan gospodarski program koji sadrži brojna poglavlja u koje ja neću detaljno ulaziti, tu i o braniteljima i o i pravosuđu i obrazovanju i tako dalje. Implementacija tog programa značila bi evropeizaciju Bosne i Hercegovine. Evo, vi ste nam baš lijepo taj svoj stranički program zapravo
predstavili, a kratko ću vas pitati ovdje, kada ste već spomenuli Rojsa ili njegovu legendarnost koja je jamio, ima li kod vas u vašim redovima onih koji su jamljali protiv kojih godina? Koliko ja znam, mislim da nema, jer da ima, vjerojatno ja osobno ne bi bila dio te stranke. Gospođo Zelenika, politička konkurencija HDZ-a 1990 na ovim izborima, kako ste njih doživjeli? Ja sam već na početku rekla da smo se mi bavili vrlo korektnom i pozitivnom kampanjom. Uopće se nismo doticali konkurencije, niti je to bio nekakav naš imperativ, mi smo radili svoj posao, a u konačnici i da smo se htjeli baviti, nismo niti mogli, jer na najvažnija sučeljavanja nekakva, ajmo reći, najveća konkurencija nije se usudila niti pojaviti. Predstavljamo svoj program, svoje ljude, svoje ciljeve, svoje poruke ljudima. Ako me pitate za mog favorita i kandidata za člana predsjedništva, rado ću vam reći da je to isključivo gospodin Martin Raguž. Da način sam odabira Hrvata za člana predsjedništva je sporan. Tu bi se dalo diskutirati, ali isto tako onda moramo postaviti sami sebi pitanje koji je uopće donosio takve zakone i implementirao ih. Znamo tko je to, a znamo da to možemo i promijeniti. To ćemo raditi nakon izbora i to bi trebao raditi HDZ 1990. Moram vam reći da su mnogi oduševljeni vašim nastupom u ovoj kampanji. Međutim, isto tako dosta me ljudi pitalo, pošto ljudi znaju da ste vi poznata liječnica koja radi u KBC u Mostar, kako ona sve stiže, pati li posao zbog svega ovoga? Reću vam, posao, odnosno, medicina je moj imperativ, to je moja najveća ljubav od treće godine života, kada sam svoje baki pokojno je pričala da ću biti doktorica. Šofer i jedinica, jedino ovo treće nisam jer imam sestru, a to nije niti bilo do mene. I čitav moj život je obilježila medicina. Međutim, svakodnevno radeći u svojoj ambulanti i na odjelu susrećem ljude koji su narušenog zdravlja, psihofizičkog zdravlja uslijed loših socijalnih prilika i uslijed neimaštine. To je najveći motiv, ajmo reći, nekakvog mog, pa i slučajnog ulaska u politiku. Jer, kako ja volim reći, izliječi se jedan čovjek, a država je samo malo više ljudi. Jer liječeći psihičko i fizičko zdravlje, bez one socijalne komponente, nisam mogla imati baš takve rezultate. To je motiv i medicina i dalje ostaje moja prva i jedina ljubav. Što se tiče sada kombinacije jednog i drugog, mislim da je u životu najvažnije uspjeti jako lijepo organizirati vrijeme. Ja sam sportist u duši, a sport nas uči jako dobrom organiziranju vremena. Nije niti malo trpio moj posao, ja sam tek zadnjih tjedan dana uzela neplaćeni godišnji odmor, s tim da sam vodila računa da ambulante dobar dio već unaprijed odradim, a dobar dio, onaj koji, odnosno manji dio koji je ostao, već početkom idućeg tjedna su ljudi naručeni i bit će pregledani. Naglasit ću da osim onih koji za sebe smatraju da s njima sve počinje i s njima sve završava, između toga ne postoji ništa, u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar ima veliki broj vrlo kvalitetnih liječnika koji sada trenutno umjesto mene rade ovaj posao i zbrinjavaju moje pacijente. Kad su oni na dopustu ili neplaćenim danima na kongresima, onda ja to radim za njih. Tako da pacijenti ne trpe, imamo dovoljno kvalitetnog kadra da se možemo pokriti u situacijama izbivanja. Također, evo, tijekom ove kampanje dosta često ste puta spominjali braniteljsku populaciju koja je, to uopće nije sporno, zakinuta na raznorazne načine. Što očekujete, na čijoj će strani branitelji biti 12. listopada? Pa ja bih se osvrnula možda na nekakve pripreme za rat i početak samog rata. Ja sam rat dočekala kao tek završen liječnik koji je ostažirao i položio stručni ispit. Niti jednog momenta nisam dvojila gdje trebam biti. Usprkos svim ponudama takozvane Minhen bojne, jel, kako se to lijepo u narodu zna reći, ja sam ostala u svom gradu, ostala sam uz branitelje, sudjelovala sam u samim pripremama rata u vidu
razvrstavanja lijekova iz donacije u biskupiji, formiranje punktova za ranjenike po gradu. Tijekom rata sam bila u tada ratnoj bolnici Mostar i liječnik 81. domobranske pukovnije. I s ponosom uvijek naglašavam, najviše mi je na ponos što sam dragovoljac domovinskog rata. Sa braniteljima sam bila, dijelila sudbinu, u njihovom društvu sam se osjećala sigurno. Zapostavljeni su, ja sam kroz brojne istupe, pa sad ne bih željela ponavljati svoje stavove. Samo ono što ću reći, to je činjenica da ću se boriti za njih, ne samo iz socijalnih razloga, nego iz moralnih, jer oni su to zaslužili. Ja sam bila s njima sam bila sigurna, ja sam im vjerovala, vjerovat ću im i danas. Kažu da kod doktorice Dijane Zelenike postoji jedan svojevrstan animozitet prema županiji Zapadnohercegovačkoj, prema Širokom Brijegu, iako je to vaše rodno mjesto, pa smo na neki način i tim povodom htjeli ovdje u Širokom Brijegu napraviti ovaj razgovor s vama, da vidimo što ćete reći, ima li tog animoziteta? A moram se nasmijeti na takav komentar, neće mi zamjeriti vjerojatno niko. Ja mislim da te imputacije postoje još iz vremena Jugoslavije, da se podmeće Hrvatima Zapadne Hercegovine i Doline Neretve. Dozvolit ćete mi da parafraziram i da kažem da su Mostarci bili mostarski cigani, brate, a ljudi Zapadne Hercegovine nekakvi škutori. Ono što je obilježilo početak rata je nešto najneugodnije, ali i u tim momentima ja sam bila sretna kad je taj animozitet nestao, jer u početku rata Hrvati nisu bili podijeljeni, svi smo bili jedno tijelo i jednako smo disali jer smo imali zajednički cilj braniti svoje ognjište. Međutim, povratom tih komunista, jugonostalgičara koji su zauzeli dominantna mjesta u vodećim, rekla bih, hrvatskim strankama, opet je došlo do te vještačke podjele jednog naroda. Kome to uopće treba? Trebali biste postaviti pitanje ne meni, nego onima koji još uvijek bolje poznaju ćirilicu od latinice, koji još uvijek radije idu u Banja Luku nego dolaze ovdje u Široki Brijeg, Posušje ili Grude. Ja ne pristajem ni na kakve podjele Hrvata, a te imputacije jednog dijela moje konkurencije su u stvari samo produkt panike i straha od rezultata na predstojećim izborima. I kakva je, na kraju vas i to moramo pitati, vaša poruka samim biračima za predstojeće izbore u nedjelju? Poruka biračima da je ovo naša zemlja, da se borimo zajedno za nju, za viziju evropske i socijalno osviještene Bosne i Hercegovine, u kojoj roditelji vide budućnost svoje djece, u kojoj će obrazovanje biti ne samo dio, nego bit sustava, u kojoj umirovljenici nisu teret države, nego su roditelji na zasluženom dugotrajnom odmoru. Borimo se za zaposlenu Bosnu i Hercegovinu, jer nam nezaposlenost tjera mladost i razdvaja obitelji. Stoga pozivam vas, draga gospodo, prijatelji, 12. listopada, preuzmete odgovornost, da birate promjene i pozivamo vas da podvučete crtu.